ratu dalo svoj izuzetno veliki doprinos. Ne podcjenjujući nikoga, mislim da je Budaševo među onima koji su najviše dali u obrani domovine, koji su dali svoje srce, koji su dali puno i neki od njih, nažalost, na tom putu su nas napustili. Hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata temeljem povratka Budaševu. Danas je za dan branitelja iz Budaševa poseban dan. Dan kada se sjećamo svih branitelja. Nakon par godina nastojanja da se ovaj spomenik dogodi ovdje, stvarno mi je velika čast pozdraviti vas u ovolikom broju. S obzirom da smatram da je izuzetno važno da upravo vi u svojim mjesnim odborima, u svojim sredinama imate ovakav podsjetnik i sa pravom budete ponosni na ono što ste vi dali, na svoj obol koji ste dali Domovinskom ratu i da se zna da Budaševo možda po nekim mjerilima je malo, ali da u njemu kuca veliko, hrabro srce Budaševčana koji su se znali odazvati 1991. i koji danas znaju što je dobro za grad Sisak i što je dobro za njegovu domovinu. Mogu s vama nazočiti otkrivanju spomen obilježja za poginule mještane, hrvatske branitelje, poginule mještane Budaševa. Kako je malo prije gradonačelnica rekla, da, ovo je malo mjesto, međutim upravo sam zato, posebno zato sam danas ovdje došao, jer nema malih mjesta i velikih mjesta, sve je to velika ljudi. To su ljudi koji će svakoga dana prolaziti ovdje u središtu vašega mjesta, baciti pogled na ovaj spomenik i sjetiti se ko im je omogućio da žive u slobodi, ko im je omogućio da imaju mirno i sretno djetinjstvo. Pomolimo se. Bože dobri